budućeg mandata i jednog potpredsjednika vlade govori u prilog tome da u smislu političke odgovornosti je zapravo optužena cijela vlada zajedno sa premijerom. Ne postoji po meni u modernim, normalnim demokracijama situacija u kojoj bi bilo koja vlada mogla nastaviti sa radom u situaciji u kojoj su, dakle, dva ministra, jedan potpredsjednik vlade i jedan iz bivšeg mandata optuženi za koruptivna kaznena djela. A premijer Plenković, ako se sjećate, je kod uhićenja Horvata napao ne samo opoziciju, on je napao tijela progona. On se obrušio na DORH, on ih je branio do zadnjeg daha. I ne samo to, on je tog istog ministra Horvata, odnosno njegova stranka, a prvo poslao malo na godišnji odmor, a nakon toga su mu sredili posao u Končaru. To sve govori u prilog tome da premijer nije bio spreman preuzeti političku odgovornost niti u prvom mandatu svoje vlade, niti u drugom, da se raščisti korupcija unutar njegove stranke, dakle unutar HDZ-a, a niti da raščisti korupciju minimalno na razini vlade. I tu je njegova odgovornost apsolutna. On, ako ima i zrnce političke odgovornosti, ne može napraviti ništa drugo nego podnijeti ostavku i raspisati izbor. I s ovog mjesta poručujem da ako računa na bilo kakvu međunarodnu karijeru, a znamo da računa, da se pita koja je to institucija koja će zaposliti bivšeg premijera koji ni nakon što su mu dva aktivna ministra, potpredsjednik vlade, jedan bivši ministar uhićeni zbog korupcije i optuženi, dakle potvrđene optužnice za korupciju, nije napravio demokratski minimum, a to je da je došao pred parlament i rekao da daje ostavku. Koja je to institucija koja će ga zaposliti? Osim možda FIFA i UEFA, a druge ne vidim. To je to. Za rebalans to je... Pa evo, imam pitanje. Pitanje nema veze sa optužnicama, nego sa Slovenijom. Dakle, prvo bi trebalo ući u Schengen, a Slovenija sada najavljuje, odnosno njihova vlada, jednostavno potez, dakle deklaraciju kojem se ulaskom Hrvatske u Schengen, Hrvatska automatski priznaje arbitražnu presudu vezanu za granice. Dakle, podsjetit ću da je Hrvatska donijela deklaraciju da se bilateralni problemi ne mogu koristiti za blokade u pristupnim procesima bilo kojem dijelu zapravo institucija Europske unije, toga bi se i mi trebali držati, ponavljam, ja? Ali isto tako to očekujemo naravno od Slovenije. Ovo nije prvi puta da se pokušava neki bilateralni nesporazum ili neriješeno pitanje koristiti za neku vrstu pritiska u vezi pridruživanja nekoj od institucija EU-a, a ovaj puta, dakle, konkretno ulazak u Schengen. Odluka koja je donesena arbitražom, ona ne može nikoga obvezivati s obzirom da je donijeta zapravo isto tako pod obilježjem korupcije, odnosno koruptivnih dijela. I smatram da bi naravno minimum od Slovenije bio da se na to ne poziva, nego da kaže u redu, to se dogodilo tako. Međutim, otvoreni smo dalje za razgovore i hrvatska strana. To je također mora pokazati kako da na temelju nekih stvari koje jesu uspostavljene i u prijašnjim razgovorima i u samoj toj arbitraži koristimo kao podlogu da bi došli do bilateralnog sporazuma oko tog pitanja. Dakle, to pitanje se mora isključivo bilateralno rješavati na relaciji Hrvatske i Slovenije i nikako ne smije utjecati na bilo koje procese unutar Europske unije i time na kraju krajeva zapravo utjecati na odluke i planove i značajne politike na kraju krajeva same Europske unije, jer i njoj je u cilju da Hrvatska uđe u Schengen. Dajte, molim vas, samo još kratko, vezano za jučerašnje uhićenje gospodina Zulima. A da, Zulim. A gledajte, ja se, kad sam to vidjela, sjetila sam se isto kako je premijer branio što ga stavio na listu. Taj čovjek u svom parlamentarnom radu
nije pokazao doslovno ništa. Dakle, ništa, nije se, koliko ja znam, nikad ni javio za riječ, nije progovorio uopće. To je bio njegov doprinos, jel, političkom radu u parlamentu. S druge strane, premijer ga je branio i stavljao na listu i posljedično, to je ponovno po meni, odgovornost tadašnjeg i sadašnjeg predsjednika HDZ-a, tadašnjeg i sadašnjeg premijera. Jer je, usprkos upozorenjima koja su od svugdje stizala, jel, stavljao takve ljude na liste i stavljao ih u najviša tijela vlasti u Republici Hrvatskoj. Razumijete, on se ne može od toga oprati. On ne može govoriti, ali ja nisam korumpiran. Ali si odgovoran za svu korupciju koja se oko tebe događa, posebno kad se događa na razini tvojih najbližih suradnika, koje si ti birao. Nije birao niko drugi, on ih je birao. Azulim je jedna tragična, klasična figura koja unutar HDZ-a je na onoj nižem stupnju hranidbenom lanca, koja krade da bi tako jela i pila koja pokazuje, dakle, točno koja je stratifikacija u HDZ-u. Dakle, gdje se počinje? Počinje se na toj razini, pa onda polako napreduješ na više dok ne počneš dijeliti, naravno, milijarde, ali evo, Zulim je pao na prvoj stepenici.